Odgojiteljice predškolske djece Darija Vrtarić-Jakoplić, Vanja Begović i Ksenija Koščak 15 godina radile su zajedno u struci prije nego što su odlučile okrenuti novi list i baciti se u poduzetničke vode. Kako su često radile u timu, znale su da će postići sjajne rezultate uključili se u neki zajednički projekt. Tako je i bilo, iako je okolina na njihov poslovni plan gledala s određenom skepsom. Pa bile su raznovrsne reakcije, bilo je tu i podrške, a bilo je i zabrinutosti jako, pogotovo sa strane roditelja. Naravno, nije uobičajeno da u nekim 40-ima se odjedanput skroz promijeni karijera i neki interesi i posao, tako da je bilo puno pitanja kako će se to izvesti, na koji način, da li ćemo uspjeti, da li nećemo uspjeti, tako da bilo je stvarno svakakvih reakcija, ali bilo je tu i podrške, što je bilo nam jako važno. Tako da ljudi su svakako reagirali, ali na kraju od naših primarnih obitelji i djece i muževa imali smo super podršku i možda nam je taj dio bio najvažniji da krenemo i da to stvarno napravimo. Ideja o tome da bi se mogle baviti umjetničkom restauracijom rodila se dok su raspravljale o smjeru u kojem treba poći. Željele su pružiti uslugu koja na tržištu ne postoji. Od drugih se razlikujemo po tome što cijeli proces do samog bojanja je puno duži i detaljniji. Da li je to ako je furnir, tu se radi onda i o skidanju furnira ili ljepljenju novog furnira. I kad do završnog onog dijela samog bojanja gdje se boja nanosi špricanjem, kroz 3 sloja kvalitetnim bojama da se dobije ta potpuna glatkoća površina. S obzirom na to da su samo gajile ljubav prema restauraciji, no nisu baratale potrebnim praktičnim znanjima, morale su puno učiti. Informacije su skupljale od majstora zanata, obilazeći stolare u njihovim radionicama, lakirere u autokaroserijama i trgovce u trgovinama boja i lakova. Stolari su bili prvo začuđeni jer su uvijek kad su došle 3 žene kod njih, jer to su uvijek radione pune muškaraca i to je muški posao i bili su začuđeni da uopće ulazimo u takav posao. Pogotovo da su to neki komadi namještaja koji su uvijek bili veliki pa i treba nekud prenositi, pa su prvo nas pitali pa kako ćete vi to, ćete moći uopće fizički to. Kad se radi o nekim starim komadima namještaja, onda u stvari gotovo da nema nekog recepta kako što napraviti. Puno puta se nađeš u situacijama gdje jednostavno moraš problemski riješiti neku stvar sada bez nekog gotovog recepta i pronaći neko najbolje rješenje. U stvari su sve to ljudi sa iskustvom i sa godinama rada sa drvom. Znanje koje su im prenijeli majstori dobro im je došlo kod zahtjevnijih zadataka. Taj njihov savjet i neka njihova pomoć nam je odlično došla u samim počecima, a dalje smo mi same u stvari morale metodama pokušaja i pogrešaka shvatiti i pronaći nekakav najbolji način kako nešto napraviti i riješiti. Posebne ih uspomene vežu za jednu vitrinu koja je tijekom obaveznog sušenja na skejtu zaplesala po parkiralištu ispred radionice. Ali nismo baš primijetile da je vjetar počeo puhat, pa kako parkiralište nije bilo ravno, onda ona počela kliziti po parkiralištu. Ja sam počela trčati kao da spasim ja tu stvar. Darija naravno, ona je umirala od smijeha, dok je Ksenija vrištala od straha, tako da evo, to su neke situacije na našem poslu koje se znaju događati čak i svakodnevno. Najdraže im je, kažu, kad se pojavi klijent koji zna što hoće. No ponekad ljudi nisu svjesni koje su stvarne mogućnosti komada namještaja kojeg žele restaurirati. Trebalo bi obratiti pažnju na stanje u kojem je taj komad, da li je uopće moguće ga popraviti. Iako kažu majstori, sve je moguće popraviti, ali neke stvari se možda i ne isplati. Ja mislim obično neke stvari koje su bile dugotrajno izložene vlazi, pa one same, ako drvo je već upilo tu vlagu, to bolje ne restaurirati. Često se tu drvo i napuhne i ima reakcija onda i na boju i tako, to bolje ne. Isto tako, ako je komad bio negdje pa je crvotočina krenula i tih sad rupica od te crvotočine da ima užasno puno, da je u stvari komad drva je iznutra pun
kanaliće i to ćete osjetiti ako je taj komad lagan, puno lakše nego što bi trebao biti. On u principu više nema smisla ga preuređivati. Na kraju, tek treba dodati da ne trebate brinuti ako niste sigurni što biste s nekim starim komadom namještaja. Ovim ženama, naime, ideja ne nedostaje.